ministar unutarnjih poslova. Možete se isključiti, molim vas, kolega Jurčević. Vrlo kratko, dakle, Hrvatska je, nema problem koji imaju neke druge, a neću kad ne slušam. Dobro. Poštovani ministre, nitko nije protiv donošenja dobrih zakona i svjedoci smo da se u Hrvatskoj od 2005. to jest od početka pristupnih pregovora donosi cijeli niz dobrih zakona sukladno prihvaćanju cijele vrijednosne i pravne stečevine Europske unije. Međutim, ti pravni zakoni koje mi usvajamo su u potpunoj diskrepanciji sa postupanjem, dakle, ne samo ove vlasti koja traje već 8-9 godina, nego dakle cijele strukture vlasti u tome razdoblju. Prema tome, kako ćemo pomiriti dakle te zakone i praksu koja je potpuno suprotna tome i koja se očituje u tome da smo zapravo zemlja sa najvećom zamjenom stanovništva i da se to događa ubrzanije 10 do 15 puta nego u drugim zemljama Europske unije. Dakle, dok se ne promijeni struktura vlasti, nemoguće je dakle provoditi sve sjajne zakone koje imamo. A čuli smo u nizu primjedaba, uključujući ovu malo prije, dakle, da su osnovni razlozi bijega iz Hrvatske najvitalnijih, poslovno najsposobnijih mladi ljudi upravo u tome. Poštovani potpredsjednik vlade i ministar unutarnjih poslova. Možete se isključiti, molim vas, kolega Jurčević. Vrlo kratko, dakle, Hrvatska je, nema problem koji imaju neke druge, a neću kad ne slušam. Dobro. Poštovana zastupnica Novak. Dragi gledatelji, hvaljen Isus, Bog, Isus Krist, put, istine, život, dobar govor Josipa Jurčevića, profesora, evo, Jurčević, ok, su zakoni, dobri zakoni, sjajni, samo se ne provode kako treba, ali je sve to izokrenuto, onako s druge strane, i evo, kako bi se zakoni sad provodili, evo, dobri su zakoni, bilo je u Hrvatskoj, sve ok, znate, ali su, nažalost, zakoni samo na papiru, evo, zanimljivo je, ministar Božinović, ministar policije, dobro, Božinović, krenuo govoriti stav, izgubio živce, ne zna, izgleda što bi rekao, znate. Jurčević mu je dobro rekao sve činjenice i on je rekao par riječi i gotovo sjeo. Eto, toliko za video. Pa svi lajkajte, komentirajte i pretplatite se na kanal. Hvala, pozdrav.